svima ljudi, Stefan je to ovdje, dobrodošli u moj novi video. Idemo sada da se provozamo od mog oca u njegovim kolima. Kupio je Fiata. Sad ćemo dužim u kola. Da se provozamo malo. Idemo u kola. On će da vozi inače. Evo ljudi, evo smo u kolima, krenuli smo da se vozimo. Evo nas ovdje u Kragujevcu, krenuli smo ka plaži, evo vidite kakav je pogled. Tako da javit ću vam se malo kasnije kad budemo kod jedne pumpe i vidimo se. Evo ljudi, evo smo u kolima, nastavljamo. Evo tamo je Kragujevac plaža, sad ne znam da može baš dobro da se vidi. I evo su ovdje zgrade, evo ovdje smo u našem kraju. Evo ovdje je ova pumpa. Vozimo se u kolima. Idemo na plaže, vidite kako je ovdje lijep pogled. Vidi se sve. I vidimo se pasno. Evo ljudi, stigli smo u Kragujevac, kod Kragujevca plaže. Vidite kako je ovdje lepo. Evo ljudi, sad ćemo da uđemo u plažu. Znači evo ovdje smo u parkingu. Idemo do bankomata. I vidimo se kad uđemo.